outsourcingu u zdravstvu i inicijativi Zdravstveno svima govorit će nam Jelena Kranjec. Pozdrav svima. Znači, u prethodnom izlaganju je već načeta tema outsourcinga, koja je jedan od tih sjajnih novih izraza koji su se počeli učestalo pojavljivati, kao što su fleksibilizacija, monetizacija, spin-off tvrtke, podugovaranja, outsourcing, što su zapravo sve samo različiti izrazi koji vode na kraju privatizaciji dijelova nečega što je činilo javni sektor. Ja ću se sada skoncentrirati na zdravstveni sektor i na najave outsourcinga u tom sektoru i iskustva s takvim postupcima u drugim zemljama. Dakle, kada bi se najavilo potpuna privatizacija dijelova zdravstva ili obrazovanja, to bi za cijelo izazvalo puno jači i trenutačni otpor i radnika i korisnika. Zato su razvijene razne strategije kojima se to uvodi postupno i na prikriven način, kako bi kroz te male korake se na kraju našli u situaciji da je posve sve jedno kako ćemo to nazvati, hoćemo li potpuno privatizirati, jer je već svršen čin i u mnogo aspekata je to već provedeno. Tako, recimo u zdravstvu uvodi se razlikovanje temeljnih ili zdravstvenih djelatnosti, medicine i onih pomoćnih djelatnosti kao što su čišćenje, prehrana, pranje rublja, osiguranje i pa to ide do cijelog niza zanimanja koja se smatraju netemeljnim u zdravstvu. Iz hrvatske perspektive i iz naše trenutačne situacije teško je zamisliti koliko se lako ta granica pomiče i koliko ono što sad pomislimo što je zdravstveno, a što nije, se čini jasna, a na kraju obuhvati toliko toga da to zdravstvo ostaje neprepoznatljivo. Naprimjer, kod nas je već primarna zdravstvena zaštita u dobroj mjeri u rukama privatnika, odnosno liječnici su privatnici koji rade pod ugovorom i bivše ordinacije koje su bile dijelovi domova zdravlja i slično, uzimali su donedavno u zakup, a sada je to pretvoreno u model koncesije. Također neke djelatnosti kao što su security ili kućna njega su sad u potpunosti privatizirane, a o tome nikad nije niti bilo nekakve javne rasprave, niti se to pojmalo kao nešto moguće problematično. Sljedeći na tom popisu postupnog transformiranja su čišćenje, pranje rublja i prehrana, a nakon toga najčešće održavanje zgrada, informatizacija, računovodstvo, administracija i uprava, laboratorijske i diagnostičke pretrage, sanitarni prijevoz, pa i nedavno u Velikoj Britaniji krvni pripravci, dakle prikupljanje i distribucija krvi prelazi u ruke privatnih tvrtki. Opravdanja koja se pri tome navode, kad se potrude uopće dati kakva objašnjenja, su da će tako nastupiti uštede zbog pritiska da se smanji izdvajanja iz proračuna i navodna veća efikasnost privatnog sektora koju je nemoguće uvesti bez da privatiziramo stvari. Manje poznati razlog o kojem se do sad ovdje gotovo nije moglo čuti, bar ja nisam primijetila da ga iko spominje, su međunarodni trgovinski sporazumi kojima se države obavezuju na otvaranje sve većeg broja polja ili područja ulasku privatnog sektora i u njima isto, recimo Sarah Sexton je jako ekstenzivno obrađivala GATS ugovore i novi ugovor koji se sprema između Europske unije i Sjedinjenih država. Mislim da su i hrvatska vlada i sva ta uprava je potpuno nespremna i neupoznata s načinom funkcioniranja tih ugovora, kao što su to bile i mnoge prije nas, gdje postoje te stavke koje onda iskoriste to što se otvori jedan sektor ili pusti se jedna privatna tvrtka i time kad bi se pokušalo ograničiti u buduće ulaz privatnog sektora na to područje bi se vršila diskriminacija. Tako da kad otvorite ga jednom, nema više povlačenja, osim uz ogromne troškove i odštete koje bi bili prisiljeni isplatiti.
Ono što su brojni primjeri iz prakse pokazali je da se ta proklamirana ušteda rijetko ostvarila, a i kada je bilo uštede, to nikad nije bilo u onom obimu koji se najavljivao kao razlog privatizacije i outsourcinga djelatnosti i svih tih međukoraka koji se provode. Ono što je pri tome nastradalo su kvaliteta usluge i radnička prava. Redovito se pokazalo da su ti ugovori kojima se dio javne službe prepustio privatnom sektoru manjkavi i ono što je najproblematičnije, nadzor. Nije se propisalo točno kako će se vršiti nadzor kvalitete, što će se dogoditi u slučaju neispunjavanja obaveza, kakve će sankcije tada biti uvedene. To smo već vidjeli po raznim privatizacijama u Hrvatskoj. Tvrtke su prepuštane privatnicima za minimalne iznose, uz obećana kasnija ulaganja i razvoj, te zadržavanje radnika ili barem dijela radnika kako gdje, do čega nikad nije došlo i zbog toga niko nije snosio nikakve posljedice. Po ničem ne možemo zaključiti da su u međuvremenu oni razvili neke suvislije vještine u sastavljanju i provedbi ugovora i da će u buduće biti drugačije. Postavlja se pitanje gdje je, dakle, ako se privatizira dio outsourca, dio javnog sektora radi ušteda, gdje je u tome prostor za privatni profit? Jer privatnici neće preuzeti dio javnog sektora iz nijednog drugog razloga, nego ako vide da se tu može izvući profit, zbog toga i postoje. Gdje je u tome prostor, da li u količini rada koji se treba obaviti, iako je u tim sektorima često ona nefleksibilna, recimo u čišćenju, količina rada za očistiti jednu zgradu je više manje konstantna. Čak i uzimajući u obzir te čarobne javnom sektoru neprovedive razine učinkovitosti, ostaje jedino ušteda na radnicima i količini usluga. To dovodi s jedne strane do fragmentacije radnika koji rade u istoj ustanovi i slični procesi su dosta dobro proučeni u Velikoj Britaniji, nazivaju se two-tier workforce. Zapravo pod istim krovom i u istoj djelatnosti imate radnike sa posve različitim statusom i pravima, odnosno sa različitim ugovorima o radu. U Britaniji je to posredovala regulativa koja se zvala TUPE, odnosno Transfers of Undertakings Protection of Employment. Sada ju je zamijenila jedna direktiva, isto Transfers of Undertaking Evropske komisije, koja štiti radnike u slučaju preuzimanja njihovog radnog mjesta od strane privatnika. No istovremeno, ako privatna tvrtka preuzme čišćenje recimo neke zdravstvene ustanove, njoj to nije jedini posao, ona istovremeno čisti i druge ustanove i te radnike, iako ih preuzme, oni ne izgube posao, oni pređu u privatnu tvrtku, ali onda ih šalje na nova radna mjesta, tamo rade s drugim zaposlenicima koji nisu nikad radili u javnom sektoru i iako su oni naslijedili svoja radna prava, dolazi do puno promjena, rade s kolegama koji imaju potpuno drugačije ugovore i tu izostaje solidarnost, dolazi do problema u suradnji i najčešće ti drugi radnici koji su odranije bili u privatnoj firmi imaju rade na određeno vrijeme, imaju značajno smanjena prava. Kod čišćenja u zdravstvu pokazalo se da outsourcing dovodi do smanjenja broja zaposlenih, nižih nadnica, smanjenja radničkih prava, velikog obrtaja radnika, manje obučavanja i povećanja jaza između zdravstvenog i pomoćnog osoblja. U radno intenzivnim djelatnostima kao što je čišćenje, profit se ostvaruje smanjivanjem broja radnika, snižavanjem plaća i lošijim radnim uvjetima. Te naročito radnici u outsourcanim djelatnostima prolaze manje obuke nego radnici koji su zaposleni direktno u zdravstvenoj instituciji. To je dodatno pogoršano zbog tog visokog obrta radnika koji u privatnim tvrtkama i s ugovorima na određeno ostaju kratko vrijeme. Nema iskusnih mentora koji bi ih podučili i kojima se mogu obratiti ako imaju nekih nedoumica. Također specifično za zdravstvo je što je ključan timski rad i komunikacija zdravstvenih radnika i pomoćnih radnika i prilagođavanje stalno promjenjivim situacijama. Tako da u slučaju kad su pomoćni radnici outsourcani na minimalcu i stalno se izmjenjuje ovaj sustav,
zakazuje i otežava rad, čime se dodatno ugrožavaju pacijenti. Nešto o tome je već napomenula ranije Višnja. I, recimo, imate često situacije koje zahtijevaju čišćenje izvan rutinskog, tako da to pravilo imate toliko minuta po sobi se ne može primijeniti, na primjer kada se nešto prolije ili u bolnicama često je to upravo infektivni materijal, krv, urin, povraćanje, i tada medicinske sestre pozovu čistačicu ili čistača koji rade s njima kao dio tima i razumiju važnost brze intervencije, temeljitog čišćenja, dok radnice tvrtke koja je preuzela čišćenje često nemaju kanale komunikacije s medicinskim osobljem ili je ta komunikacija ponekad i zabranjena. To su sve primjeri iz prakse gdje se to već provelo, gdje se baš nije dopuštalo da radnici međusobno se miješaju i komuniciraju. Ili one ne smiju odstupati od posla kojim je odredio njihov poslodavac i tad imamo situaciju u kojoj pacijenti i radnici ostaju dugo izloženi riziku ozljede i infekcije ili netko od medicinskog osoblja mora čistiti, za što moguće nema odgovarajuće opreme i sredstava, te se gubi vrijeme koje bi trebalo posvetiti izravnom radu s pacijentima. Kod čišćenja jedno od područja uštede je i na sredstvima za rad, pa se koriste jeftinija sredstva umjesto optimalnih po učinku ili se radnike tjera da neka sredstva koriste štedljivo, odnosno protivno propisima, na primjer jednokratne rukavice, krpe, sredstva za čišćenje i sl. U Škotskoj Velsu državna revizija je ustanovila da se u bolnicama gdje je outsourcano čišćenje provodi manje sati čišćenja, manje nadzora i supervizije i generalno da je nivo čistoće niži nego u bolnicama koje su zadržale čišćenje u sklopu institucije. Nakon toga Škotska i Vels su odlučili čišćenje zadržati u sklopu javnog sektora, to jest u sklopu bolnica. Idući primjer je iz područja privatiziranja laboratorija, također iz Britanije. Tamo je najveće bolničke laboratorije preuzeo Serco. Serco je tvrtka koja je jedna od najvećih kompanija specijaliziranih upravo za područja koja su ranije bila u javnom sektoru. To umjesto uštede donijelo veći financijski gubitak, uključujući ogroman broj kliničkih incidenata, kao što su pogrešno označavanje i gubljenje uzoraka krvi i tkiva. Taj slučaj dobro ilustrira još jednu posljedicu outsourcinga, što je povećana nesigurnost radnog mjesta i kompetitivnost među radnicima, zbog čega je izostalo horizontalno dijeljenje znanja i informacija, što je za ovakva radna mjesta esencijalno. Ovakav način rada nije ni u Hrvatskoj ništa novo. Naprimjer, bolnica u Zadru prepustila je pranje rublja i posteljine drugoj tvrtci još u vrijeme Jugoslavije, što je dovodilo do situacija da bi u vrijeme vikenda i praznika medicinske sestre ostajale bez čiste posteljine, bez pelena za djecu u dječjoj sobi i nisu se imale kome obratiti. Zaposlenice psihijatrijske bolnice na Ugljanu ističu da je čistoća rublja, čije čišćenje preuzeo privatnik, na nezadovoljavajućoj razini. I iz članaka u medijima vidimo da je ista situacija i u općoj bolnici u Šibeniku, dakle outsourcing dijelova je već odavno nastupio. Kako se nedavno, barem jednom dnevno od članova vlade spominjao outsourcing u javnom sektoru i na osnovu iskustava kako su se do sada takvi potezi provodili, mislim da ne trebamo očekivati javnu raspravu, transparentne izračune uštede ili davanje bilo kakvih detaljnih izračuna i obrazloženja zašto se to poduzima. Tu bi temu trebali iznijeti sindikati s mogućim saveznikom u udrugama pacijenata ili u stručnim udruženjima iz područja zdravstva, no dosadašnja iskustva pokazuju da se od njih ne treba očekivati čak ni deklarativna podrška. Svakako bi trebalo zahtijevati detaljne i transparentne podatke o tome koliko te djelatnosti koštaju trenutno, koliki je broj radnika na njima angažiran, kakvi su dosadašnji ugovori s privatnicima u tim djelatnostima, tamo gdje su se već proveli, i što će biti s radnicima ako se njihovo radno mjesto outsourca. Da li ih je privatnik obavezan preuzeti sve ili dio i pod kojim uvjetima. Kakvi mehanizmi kontrole na raznim razinama provedbe ugovora
s obzirom na dosadašnja iskustva s nezadovoljavajućim čišćenjem i održavanjem u drugim zemljama, pokazala se potreba za rigoroznom kontrolom i nadzorom. Po posljednjim komentarima ministra i drugih službenika Ministarstva zdravlja, čini se da će ipak malo usporiti s izdvajanjem čišćenja zbog oštrog protivljenja pojedinih liječnika i dijela sindikata. I sada naglašavaju kako ipak treba biti oprezan jer čišćenje operacijske sale nije isto što i čišćenje ureda. Ovakvu promjenu treba uzeti sa rezervom kada dolazi od ministra u čijim člancima u posljednjih 10 godina zagovaranje outsourcinga zauzima prominentno mjesto. Privremeno povlačenje može biti samo strateški uzmak dok se isti procesi ne provedu na tiši ili postupniji način. Tako da to je za sad moj neki pregled sa situacijom outsourcinga u zdravstvu. A u međuvremenu, nakon što smo se već dogovorili za ovo izlaganje, došlo je do još jedne situacije, a to je oduzimanje prava na besplatno obavezno zdravstveno osiguranje studentima koji imaju 26 godina ili više, a i dalje su redovni studenti, pa kako sam bila donekle uključena u inicijativu Zdravstveno svima, koja je također bila dio današnjeg marša, mogu ukratko opisati što se tu dogodilo i kakva je situacija trenutno. Znači, to je priča o tome kako nešto što je bilo jednostavno formulirano, dakle svi redoviti studenti imaju pravo na besplatno osnovno, to jest obavezno zdravstveno osiguranje i, kao i dopunsko. Onda su krenuli s izmjenama zakona koji su najprije proglasili da jednostavno svi studenti koji imaju preko 26 godina, a koji su prije nekoliko godina s osnove osiguranja preko roditelja prebačeni na osiguranje preko fakulteta, sad su izgubili pravo na besplatno obavezno osiguranje. I ta promjena je nastupila od 1.7. pri čemu je došlo do sveopće konfuzije. Studenti su bili pogubljeni, svaki šalter na HZZO je vodio svoju politiku, tako da neke su prebacili na plaćanje, pri tome bi oko 400 kuna svaki mjesec trebali izdvajati za... Da, doći ćemo do toga, da. Nekima su čak savjetovali da sklope brak i osiguraju se preko bračnog partnera, ako to ne mogu drugačije riješiti. Nekim su dobili informacije da će morati retrogradno platiti za sve mjesece u kojima nisu bili osigurani. I onda je uslijed mobilizacije studenata i određenih pritisaka ipak došlo do nove izmjene, pri čemu se jedna proizvoljna odredba o 26 godina, to bi ipak bila neopravdana diskriminacija po dobi, uvela se novo ograničenje, a to je da se pravo na besplatno obvezno zdravstveno osiguranje gubi nakon 8 godina od prvog upisa fakulteta. Neki razlozi koji su za to davani su to da žele potaknuti studente da kraće studiraju, što je jedno dosta čudan način motivacije. I pri toj zadnjoj izmjeni koja je sada na snazi, koja bi trebala nastupiti ovih dana, još uvijek ne znamo kako će to konkretno izgledati i koliko će to dodatne papirologije iziskivati da se utvrdi koliko je točno godina prošlo kome od prvog upisa, to jest upisa na prvi fakultet ili prvog upisa fakulteta. Ne uzimaju se obzir moguće godine mirovanja studija, što je naročiti problem u najvećem broju. To pogađa žene, odnosno studentice koje su uzele godinu pauze radi trudnoće i slično. I nejasna je motivacija, dakle, oko toga, jer su realne uštede zanemarive. Međutim, iako se inicijalno se veći broj studenata oko toga mobilizirao, s ovom novom izmjenom, dakle ograničenjem na 8 godina, moguće tumačenje da to neće pogoditi nikoga u trenutnoj ovoj generaciji koja studira, jer je to tek nedavno uvedeno i niko nije ispucao tih 8 godina kao osnovu osiguranja, nego tek će zapravo pogoditi iduće generacije. Time se naravno otpor otupljuje, ali inicijativa Zdravstveno svima je upravo zbog toga uzela jedan širi
pristup tome ne samo na studente, ne samo na redovne studente, nego jednostavno pravo na osnovno ovo obavezno zdravstveno osiguranje za sve stanovnike. I paralelno s time su umirovljenici dovedeni u situaciju da sada moraju plaćati svoje dopunsko osiguranje, što do sada nije bio slučaj. I to sve ukazuje na to da se ispituju načini kako da se sve više i više grupa građana isključi iz tog besplatnog, odnosno iz proračuna financiranog zdravstvenog osiguranja, a što je počelo još davno podjelom na obavezno i dopunsko. I time se zapravo guraju ljudi i ka privatnim liječnicima i sad sve više ka privatnim osiguranjima. Tako da ovdje su i druge iz inicijative, pa ako bude kasnije pitanja mogu se javiti i dopuniti. Toliko. Hvala. Sada ćemo preći na blok o agencijskim radnicima iz razloga što je s nama novinar Vladislav Tomičić koji se bavio Dobar dan. Ovako, ne mogu se pohvaliti da sam se previše bavio agencijskim radnicima. Prvi put sam se sa tim tipom zapošljavanja susreo prije nekakvih 4-5 godina kad me nazvao čovjek koji dolazi iz istog grada kao ja, zaposlen u Zagrebačkom holdingu. Ja sam pratio Zagrebački holding i molio me da ga pokušam zaposliti za stalno, da je zaposlen preko agencije. Uopće nisam razumio o čemu se radi. Onda sam se malo uputio i shvatio da on nema ni izbliza takva prava kakva imaju njegove kolege koje obavljaju isti posao u Zagrebačkom holdingu. Govorim, iako bi po zakonu u to vrijeme trebao imati negdje jednaka prava. Drugi put sam se susreo s agencijskim radom u vlastitoj redakciji